Točno 11 sati i 30 minuta ovdje u Potoke, kada je gospodin Hans Košnik trebalo, kako je sam najavio i pozvao brojne uzvanike, da otvori most u Potocima sjevernog Mostara, došli su ne samo brojni uzvanici, nego i pučanstvo ovog kraja. Naglasimo, most povezuje dvije obale Neretve u Bijelom polju na mjestima koja su i s jedne i s druge strane pod kontrolom Hrvatskog vijeća obrane. Očekivalo se prirodno veliko slavlje. Međutim, ovaj most ovdje u Vojnom kod Bijelog polja nije danas, kako je najavljeno, svečano otvoren, ali ipak pušten u promet. A razlog što nije svečano otvoren je vrlo jednostavan. Košnik je naime poručio da se sa mosta treba da uklone hrvatske zastave, jer to je mjesto, kako je kazao, pod evropskom upravom. Sa lica mjesta izaslanstvo Herceg Bosne i Mostara mu je odgovorilo i poručilo da Košnik može uz Hrvatsku postaviti za to i zastavu Evropske unije. I to je gospodin Košnik odbacio uz napomenu da je napetost kod nazočnih stalno rasla, pa su ljudi počeli otvoreno negodovati. Mi to radi je most da se ga zastavu. Za njih most, nama ostaje zastava. Za Košnika most. Svakako je most. Ako je njegov ne ga nosi, a zastavu neće. Nas vidje i ne ovo je hrvatsko tlo za koje smo krv prolili. Gube dva sina za ovu domovinu Hrvatsku i kaže da nije ovo, ovo nije naše, ovo je naše. Potom je odlučeno, most će se pustiti i bez gospodina Košnika, taj župnik bjelopoljski, inače i sam izdanik, Jakov Rajinić, most blagoslovio ovim riječima. Blagoslovi svemogući Bože ovaj most i sve nas koji ćemo preko njega prelaziti svoje životne potrebe ostvarivati i na ovim prostorima živjeti i biti po Kristu gospodinu našemu. Amen. Ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Vrcu je potom na ovaj način presjekao Jadran Topić. Bog. Kako komentirate odluku Hansa Košnika da ne otvori most? Pa, mislim da je bilo glup zahtjev da se skine hrvatski stijeg koji stoji ovdje već 3 godine dana i pod kojim stijegom je preko 90 bjelopoljaca ostavilo svoj život. I mislim da je opravdano na ovaj način kako se otvori ovaj most, jer su ga i bjelopoljci pravili blagoslovljen i pušten u rad, a on o tom nek misli zašto je dozvolio da se na taj način to sve učini. Most je tako pušten i nakon tehničkog pregleda u ponedjeljak bit će u uporabi.